Dobrodošli u uvod u EU fondove. Moje ime je Kristina Andrulić, sveučilišni sam specijalist ekonomije. Diplomirala sam na Ekonomskom fakultetu u Zagrebu 2001. godine, te prošle godine završila poslijediplomski stručni studij poduzetništvo i EU fondovi u Varaždinu. Moje dodatne edukacije obuhvaćaju certifikat za voditelja pripreme i provedbe EU projekata, certifikat stručnjaka za javnu nabavu, s obzirom da mi upravo ove dvije edukacije omogućavaju da već više od 7 godina pripremam i provodim projekte sufinancirane sredstvima Europske unije. Dosad smo radili, ja zajedno sa svojim timom, preko više od 150 projekata financiranih sredstvima iz europskih strukturnih investicijskih fondova. Ovaj video uključuje osnove kao uvod u EU fondove, pa tako moramo i popričati o Europskoj uniji. Europska unija, jedinstvena međuvladina nadnacionalna zajednica europskih država, nastala je kao rezultat suradnje i integracije koje je započeo 1951. godine između 6 prvih članica, i to su bile Belgija, Francuska, Njemačka, Italija, Luksemburg i Nizozemska. Sama uspostava Europske unije je zapravo se dogodila 1. studenog 1993. godine, i to stupanjem na snagu ugovora o Europskoj uniji ili takozvanog ugovora iz Maastrichta. Danas Europska unija broji 27 država članica, prostire se na više od 4 milijuna kilometara kvadratnih, a po broju stanovnika njih 446 milijuna, zauzima 3. mjesto na svijetu odmah iza Kine i Indije. Francuska je površinom najveća država članica, a najmanja je Malta. Ako želite saznati više o Europskoj uniji, evo ponuđen vam je link koji možete provjeriti. Sama povijest Europske unije seže puno dalje u prošlost, i to već nakon Drugog svjetskog rata stvarale su se ideje koje su imale za cilj ujedinjavanje Europe, odnosno ovog europskog kontinenta. Na takav način možemo pogledati povijest Europske unije kroz desetljeća koja su iza nas. Nakon Drugog svjetskog rata pa sve do 59. godine razdoblje mira u Europi i početak međusobne suradnje. 60. godine ili lude 60. razdoblje su gospodarskog rasta. 70. godine naziva se još i zajednica koja raste, jer se pridružuju prve nove članice, i to su Danska, Irska i Ujedinjeno Kraljevstvo. 80. godine obilježio je pad komunizma, pad Berlinskog zida, i Europa mijenja svoje lice. 90. godine Europa bez granica, dakle Europska unija razvijala se posebno 90. godina, dogodila su se dodatna proširenja, kretanje jedinstvenog tržišta, putovanje bez granica i uvođenje zajedničke valute euro. 2000. godine, znači prvo desetljeće ovog stoljeća, događala su se daljnja proširenja članstva. Desetljeće izazova slijedi nakon toga, jer smo se borili sa financijskom krizom. Nakon toga slijedi novo desetljeće koje je obilježilo pandemija bolesti COVID-19, a nažalost i ratna događanja u bliskom području. Tijela Europske unije 3 su ključna. Parlament, koje možete isto tako detaljnije na ovim svim poveznicama koje sam stavila u ovu prezentaciju, zatim Europsko vijeće i Vijeće Europske unije. Europa ima svoje zajedničke ciljeve, i među njima su promicati mir, svoje vrijednosti i dobrobit svojih građana, zajamčiti slobodu, sigurnost i pravdu, održivi razvoj na temelju uravnoteženog gospodarskog rasta, borba protiv socijalne isključenosti i diskriminacije, promicati znanstveni i tehnološki napredak, pojačati ekonomsku, socijalnu i teritorijalnu koheziju, poštovati bogatu kulturu i jezičnu raznolikost među državama članicama, uspostaviti ekonomsku i monetarnu uniju čija je valuta euro. Europska unija također ima i svoja načela koja se moraju poštivati prilikom i pripreme i provedbe projekata sufinanciranih sredstvima Europske unije.
Radi se o načelu razmjernosti kojim se osigurava da je svaka mjera koja se odabire nužna i prikladna s obzirom na svrhu. Konkretno, prilikom nabave kriteriji za odabir ponuda koje se propisuju pozivom na dostavu ponuda te kasnije primjenjuju tijekom pregleda i ocjene ponuda moraju biti razmjerni veličini, prirodi i složenosti nabave i ugovora koji proizlaze iz iste. Zatim, načelo jednakog postupanja i zabrane diskriminacije kojim se osigurava nepristran, objektivan i cjelovit tretman svih sudionika u svim fazama projekta. Te načelo racionalnog i ekonomičnog trošenja sredstava u kontekstu usporedbe cijena i trenutne tržišne vrijednosti predmeta nabave, a u odnosu na ostvarenja svrhe projekta te konačnih rezultata i zadanih pokazatelja koje pojedini projekt mora postići. Glavna politika Europske unije je kohezijska politika i ona je zapravo temelj povezivanja članica koje su sastavni dio Europske unije. Novo razdoblje krenulo je 2021. i traje do 2027. I ovo razdoblje ima svoje ciljeve kojima Europska unija teži i koje želi ostvariti. Među njima su pametnija Europa, usmjeravanjem novca na inovacije, digitalizaciju, gospodarsku preobrazbu i potporu malim i srednjim poduzećima, zeleniju Europu bez ugljika, provedbom Pariškog sporazuma i ulaganjem u energetsku tranziciju, obnovljive izvore energije i borbu protiv klimatskih promjena, povezaniju Europu, opremljenu strateškim prometnim i digitalnim mrežama, socijalniju Europu, provedbom Europskog stupa socijalnih prava i podupiranjem kvalitetnog zapošljavanja, obrazovanja, stjecanja vještina, socijalne uključenosti i jednakog pristupa zdravstvenoj skrbi. Te Europu bližu građanima, podupiranjem strategija vođenih na lokalnoj razini i održivog urbanog razvoja u cijeloj Europskoj uniji. Što se tiče samih europskih strukturnih investicijskih fondova ili takozvanih ESI fondova, u novom razdoblju prepoznajemo njih 7. Prvi je Europski fond za regionalni razvoj ili ERDF, kohezijski fond, Europski socijalni fond plus, Europski fond za pomorstvo i ribarstvo, Fond za unutarnju sigurnost, instrument za upravljanje granicama i vizama, te Fond za azil i migracije. Uz ESI fondove prijaviteljima i članicama dostupni su i programi Unije. Naravno, gdje je nadležnost sam Brisel, dok su ESI fondovi već spušteni na državne institucije pojedinih članica. Ovdje su nabrojani dakle, svi ovi programi kojima članice mogu pristupiti, a više o samim programima možete pronaći na poveznici koja je priložena. A ko se može aplicirati za sredstva iz Europske unije, odnosno iz budžeta Europske unije? Pojedine države članice, jedinice lokalne i regionalne samouprave, razna ministarstva, državne agencije, zatim udruge i različite organizacije civilnog društva, mikro, mali, srednji i ponekad veliki poduzetnici, zatim poljoprivrednici i u nekim slučajevima i fizičke osobe. Ukoliko imate ideju i želite financirati svoj projekt uz pomoć bespovratnih sredstava iz fondova Europske unije, potrebno je prvo definirati svoju priču, projektnu priču. A što nam je zapravo projekt? Projekt se zapravo sastoji od aktivnosti koje imaju za cilj ostvarenje jasno određenih rezultata u zadanom roku i sa određenim proračunom, s određenim resursima. On predstavlja tranziciju iz postojećih u neko željeno stanje i postiže ciljeve koje smo zadali da želimo postići. Projekt je privremena aktivnost jer ima svoj početak i kraj. Dakle, ne financira se redovno poslovanje, redovne aktivnosti, već nekakav novi trenutak koji predstavlja nekakav određeni pomak, novu tranziciju, novu priču. Svaki projekt naravno ima i svoja ograničenja koja mogu biti vanjska, kao što su na primjer zakonodavstvo pojedine države, utjecaj na okoliš, zatim unutarnje ograničenja kao što su resursi, lokacija, ljudi, vrijeme, oprema, novac itd. Sam projekt sastoji se od pojedinih aktivnosti, ciljeva koje želimo postići, vremenskog roka u kojem želimo postići ciljeve, te naravno proračuna. Da bi ciljevi bili dobro definirani, preporuča se da se definiraju
o SMART principu, što znači da moraju biti specifični, znači specifični ciljevi, mjerljivi ciljevi, dosegljivi, realni i vremenski ograničeni. Dakle, u kom periodu mi to zaista želimo postići. Kad smo već kod perioda, dolazimo do Gantograma. Gantogram aktivnosti ili Gantov dijagram jednostavan je pregledan alat kojim se jednostavno mogu prikazati projektne aktivnosti, njihovo nadovezivanje, odnosno njihova uvjetovanost, povezanost u projektu i njihova sljedivost, jer neke aktivnosti slijede na temelju prethodno odrađenih aktivnosti. Zatim, isto tako moramo biti svjesni projektnog ciklusa. Dakle, krećemo od nekakvog programiranja, identifikacije problema kojeg želimo riješiti ili želimo dati doprinos njegovom rješavanju. Zatim formulaciji projektne priče, evaluaciji i financiranju projekta, provedbi i praćenju, te ponovnoj evaluaciji učinjenog. Slijedi novo programiranje ako imamo nove zahtjeve, nove ciljeve koje želimo postići i naravno slijedi novi projekt. I na kraju imamo nekoliko pitanja da ponovite ovu prvu temu. Dakle, kada je osnovana Europska unija? Za one koji su dobro pratili, dakle, to je 1. studenog 1993. godine, a sama ideja nastanka Europske unije seže dalje u prošlost, a to je nakon Drugog svjetskog rata. Prve ideje su bile mir u Europi, međusobna povezanost, jačanje gospodarske suradnje i bolja kompetitivnost same Europe u odnosu na ostale velesile u svijetu. Kako se zove glavna politika povezivanja članica Europske unije? To je kohezijska politika i kohezijska politika ima svoje ciljeve za koja su izdvojena sredstva za njezino, dakle, ostvarivanje. Može li projekt koji ne doprinosi ciljevima Europske unije biti financiran sredstvima Europske unije? Kratko i jasno, ne. Dakle, svaki projekt koji je sufinanciran sredstvima Europske unije mora doprinositi ostvarivanju ciljeva Europske unije koje si je Europa zadala. Može li se sredstva Europske unije financirati redovno poslovanje? I to smo rekli ne. Dakle, mora biti poseban projekt, posebna priča koja radi nekakav pomak, neku tranziciju iz postojećeg u željeno stanje. Da bi projekt bio provediv, ciljevi moraju biti hard, smart, SART ili QUART. Evo, tu je odgovor jednostavan. Dakle, ciljevi moraju biti smart, moraju biti specifični, mjerljivi, dosegljivi, realni i vremenski ograničeni. Nadam se da vam je ova prezentacija bila korisna. Hvala vam.